dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus mnoštvu: kad opazite da se oblak diže na zapadu, odmah kažete, kiša će. I bude tako. Kad zapuše južnjak, kažete, bit će vrućine. I bude. Licemjeri, lice zemlje i neba umijete rasuditi, kako onda ovo vrijeme ne rasuđujete? Zašto sami od sebe ne sudite što je pravo? Kad s protivnikom ideš glavaru, na putu sve uloži da ga se oslobodiš, pa te ne odvuče k sucu. Sudac će te predati izvršitelju, a izvršitelj baciti u tamnicu. Kažem ti, nećeš izići odande dok ne isplatiš do posljednjeg novčića. Hvaljen Isus i Marija, mir vam i dobro, ljubljena braćo i sestre. Evo ovom Lukinom evanđelju, ovom njegovom odlomku, zapravo gospodin Isus nam daje moć opažanja. Jesmo li mi toga zaista svjesni? Dao nam je istinsku moć čitati znakove vremena. Kad vidite oblak da se diže na zapadu, odmah kaže, dolazi kiša. I mi smo zaista ljudi time nagrađeni tom Božjom riječju. I bude tako. I nije nam to gospodin uskratio od iskona, rekavši to još Adamu i Evi. Ali kad vidite da puše južnjak, kažete, bit će sparina i bude. I zaista u nama se stvorilo određeno licemjerstvo. Mi ovo vrijeme i današnje vrijeme također nam ukazuje ova riječ Božja znakovitost vremena, koje vrijedi za svako vrijeme, za svako događanje, za sve ljude i sve naraštaje. A to je upravo vrijeme iščitavati znakove svoje vlastitosti. Znakove čitati svoju nutrinu. Da, Isus nam želi poručiti da ovo licemjerstvo zapravo želimo naučiti čitati znakove samih sebe. Kako zapravo to protumačiti u svojoj dubini? I je li to moguće? Jesmo li mi toga svjesni? Koliko je znak licemjerstva danas duboko ukopano kao sjeme zla u mnogo ljudi koji nas okružuje, pa možda i u nama samima? Koliko se to zlo tako gordo utemeljilo u mnoge ljude, pa i u nas same, upravo zbog toga što poznajemo znakove vremena, što poznajemo znakove kao sakramentalni ljudi koji smo vezani uz našeg učitelja, a ne činimo to po naumu kako nam je gospodin to ukazao. Zato bi trebali biti neizmjerno radosni, jer nas je gospodin po ovim znakovima upozorio na vrijeme da nećemo ugledati kraljevstva nebeskoga sve dok, kako kaže gospodin, kažem ti da nećeš odande izići dok ne platiš i posljednji novčić. Zato je dobro što nam je gospodin ukazao čast, ukazao nam je milost, ukazao nam je novu priliku da možemo na vrijeme shvatiti i da možemo na vrijeme progledati u svoju nutrinu i stočiti ono zlo koje je ostalo u nama. I zato molimo Duha Svetoga, molimo Boži blagoslov, molimo Božju snagu da Bog protoči znakom vremena upravo kroz kišu Božje milosti, ali i kroz onu južinu Božjeg vjetra, da može ona sparina sparušiti u nama zlo i donijeti obilje Božje milosti. Molimo zagovor blažene Djevice Marije,
zagovor svetog Josipa, zagovor svetoga Ivana Pavla II. I tolikih svetaca i velikana naše crkve koji su se borili da izbace to licemjerstvo iz sebe, koji su znali čitati znakove vremena i preuzeti inicijativu Isusove riječi Božije, preuzeti inicijativu radosnog Božijeg navještaja da žive istinsku Božju riječ upravo u vremenu u kojem se nalaze. Nama je možda teško, čini nam se, jer i drugima je kroz sva stoljeća i povijest također bilo teško, ali su uzmogli iznijeti breme i teret zajedno s Gospodinom na čistac do kraja, do svetosti. Zato neka nam dobri Bog bude na pomoći, neka vas blagoslovi i da budete radosni podnositelji Božije vijesti, Božije radosne vijesti. Izbacimo zlo iz sebe i neka vas dobri Bog blagoslovi. Svako dobro i lijepi pozdrav svima vama.